Momak koga sam ja najviše volio u mom životu, drug, jel? On je poginuo 70. godine, u septembru. Ja sam imao tada 16 godina. On imao 14. Ali mi je on me naučio i pokazao kako ne smiješ sve uzeti što ti se pruži. On je sa 14 godina sve prošao. Svirao je klavijature, govorio 5 jezika, bio dobar đak u školi, znao je svira gitaru, odličan sport, sve je vozio auto, sve mu Bog dao. Ma sve. On je toliko brzo živio da nije mogao duže živjeti. Zašto stvarno pravi i pravcati genijalni ljudi koji su živjeli ispred vremena kratko žive? Zato što odžive život. Da. Odžive život. Jasan im je mnogo unaprijed.